Nakon nedavnog preslagivanja mreže partnera, a sve s ciljem daljeg rasta i širenja poslovanja, generalni uvoznik Forda za Hrvatsku, tvrtka Grand Ilvest, predstavila je novog partnera koji će djelovati na području Zagreba. GT automobili na adresi Belinska 1, blizu glavne ceste iz Velike Gorice prema Zagrebu, je novi Ford prodajni servisni centar na lokaciji koja omogućuje laku i brzu dostupnost velikom broju zaljubljenika u Ford iz Zagreba i okolice. Ford je jedan od tri top 3 svjetska i europska brendova i mislimo da u Hrvatskoj ima puno prostora da se unaprijedi prodaja, pogotovo u ovom segmentu koji je malo manje prisutan do sada bio, to su fizičke osobe i manje firme. Mi mogu reći od današnjih dana na ovoj lokaciji u Zagrebu nudimo kompletnu prodaju cijele game, znači putničkih modela i cijelu gamu lakih dostavnih vozila, usluge servisa i rezervnih dijelova. A Ford je na razini čitave svoje prodajne mreže u Hrvatskoj pripremio do sad neviđenu ponudu za novu Ford Fiestu. Može biti vaša za manje od 1000 kuna mjesečno i to bez pologa. Od danas Ford na hrvatskom tržištu, u suradnji naravno sa našim principalom i OTP leasingom, nudimo jedinstvenu ponudu za kupce vozila, gdje bez učešća mjesečna rata za Forda Fiestu je 999 kuna.